Hvala gospođo potpredsjednice Hrvatskog sabora, zamjenice ministra, zastupnice i zastupnici. Na tragu izlaganja svojih prethodnika ja bih u ime kluba HDSSB-a svakako pozdravio i činjenicu što ovaj fond postoji i činjenicu što ovaj fond ostaje već ovih 10-ak godina i činjenicu što je kroz ovaj fond u određenoj mjeri, ne u punoj mjeri ili onoj mjeri kojom to hrvatski branitelji zaslužuju, ali ipak u određenoj mjeri mnogim hrvatskim braniteljima koji nisu imali prilike ni sudjelovati u pretvorbi i privatizaciji jer su sudjelovali u obrani Hrvatske, barem minimalno ili djelomično kroz ove udjele, vlasničke udjele u fondu, barem djelomično to kompenzirano u jednoj maloj mjeri, a s druge strane i što je naravno kroz djelatnost fonda se stipendiraju djeca hrvatskih branitelja. I to je, i svi se zapravo, mislim da se svi slažemo i slažemo se već godinama da je ovaj fond zaista jedan od uspjelijih projekata u Hrvatskoj državi. Posebno je vrijedno što zapravo kao jedan državni projekt postoji kroz ovoliko godina, jer sjećamo se primjerice što se s onim PIF-ovima dogodilo, koliko je to bio jedan neuspio projekt s druge strane, nepošten projekt, nepravedan projekt, pa pomalo usudit ću se reći lopovski projekt. Dok je ovdje ipak načinom kako je strukturirano, zahvaljujući i očito i dobrom društvu kojem je, uspješnom društvu kojem je povjereno upravljanje, dakle ovaj fond uspijeva kroz ove godine ostati. Naravno, ono što se događa ovih godina, dakle u ovih 5 godina koliko se Republika Hrvatska nalazi u recesiji i koliko je zapravo tržište dionica praktički propalo u Hrvatskoj, koliko je zapravo i Zagrebačka burza praktički pred zatvaranjem, gdje je danas Varaždinska burza. Dakle, i tako i fond na neki način zapravo prati sudbinu ukupno tržišta vrijednosnim papirima. Jel sam počiva na njemu, odnosno počiva na dionicama koje su na njega prenesene. To je svakako jedan aspekt ovog problema i s obzirom na trendove koji ovo prate, izgleda da se neće ništa pozitivno događati u godinama koje dolaze. Svi znamo da 93% ili 92% dionica koje Fond hrvatskih branitelja posjeduje su dionice HT-a. Svi znamo da su te dionice HT-a danas preko 100% podcijenjene, jednostavno zbog stanja na tržištu vrijednosnim papirima. Da je stanje na tržištu vrijednosnim papirima danas drukčije, dionice HT-a bi vrijedile dvostruko više pa bi onda udjel i volumen zapravo i fonda bili praktički dvostruko veći. I mi bi imali odgovor odmah riješen. Dakle, ne bi morali više razgovarati o tome treba li dokapitalizirati ili ne treba dokapitalizirati fond. To je jedan aspekt problema. Drugi aspekt problema koji je ovdje prisutan je što se dopustilo da zapravo ukupno ovaj fond počiva samo na portfelju dionica HT-a. To je drugi aspekt problema. Tu se onda vraćamo na ono pitanje zašto je dopuštena, je li ona nesretna prodaja 7% dionica INA-e koje su bile u portfelju fonda, no i to je povijest. Povijest koja se nažalost ne može vratiti nazad, ali se možemo podsjetiti da je u tim vremenima uprava društva dala preporuku upravnom odboru da se ne prodaju dionice INA-e jer da je to ekonomski štetna odluka za fond. Uprava fonda tada nije poslušala preporuku onih koji vode društvo, već je donijela političku odluku o prodaji tih dionica. Tome je sada tako i to je nepromjenjiva varijabla. Ono što je, na što mi
trebamo i ne slažem se s onima koji kažu da mi trebamo samo o tome polemizirati ili diskutirati, a da će uprava društva o tome konkretno odlučivati. Mislim da bi mi trebali definirati barem ili negdje posložiti političku volju oko toga koji bi trebali biti, ukoliko se slažemo da je ovaj fond potreban, da je koristan i da je vrijedan, mislim da bi i mi trebali, neovisno o tome kojoj političkoj stranci pripadali, poslati otprilike jednu poruku da li želimo da taj fond ostane, a ako želimo što predlažemo da se učini. Jer je vidljivo iz stanja vrijednosnih tržišta vrijednosnim papirima i iz trenda izlazaka hrvatskih branitelja iz tog fonda, pri čemu bi naglasio dakle da zaista nitko nema pravo nikoga prozivati i nijednog hrvatskog branitelja da li ostao u tom fondu ili nije. To su ljudi koji su temeljem svog braniteljskog staža dobili određen dio udjela, broja dana provedenih u Domovinskom ratu dobili udjele u tom fondu. Prema tome tko je ostao, tko nije. Danas da država ili netko ispred neke vladajuće većine koja ovoliko neuspješno vodi Hrvatsku državu proziva nekog od hrvatskih branitelja da li je prodao ili nije prodao udjele u fondu pa da se djeca hrvatskih branitelja mogu i ne mogu stipendirati, mislim da je krajnje licemjerno. Uopće na taj način razgovarati, odnosno na taj način prozivati hrvatske branitelje. Dakle, mi možemo razgovarati i usuglasiti se o tome da li smo mi zato da Fond hrvatskih branitelja ostane ili ne ostane. Ukoliko smo zato da ostane, predmnijevajući i vidljivo iz trendova u gospodarstvu da se stanje na tržištu vrijednosnih papira u sljedećih nekoliko godina zasigurno neće mijenjati, dakle da se ono samo može još dodatno biti otežani uvjeti. S druge strane da je trend da godišnje 10 do 15% vlasnika udjela u fondu izlazi iz fonda, prema tome da fond još može najduže izdržati 3 ili 4 godine uvri glave, a neće više ni moći ispunjavati ovu ulogu koju danas ispunjava. Mislim da bi bilo dobro da pokušamo razgovarati i o tome koja bi, ukoliko imamo želju, a mislim da smo i svi iskazali da taj fond ostane, koji su mogući putevi rješavanja ostanka tog fonda. Jedna od mogućnosti koja je predlagana, to je sigurno zapravo dodatno upumpavanje određenih iznosa sredstava u fond. To je evidentna mogućnost i sigurno je da ukoliko dođe do onoga čime se mi ne slažemo, a to je prodaja dionica Croatia osiguranja ili HPB-a, kad država prodaje primjerice 90 i nešto % dionica HPB-a, mislim da bi država zasigurno izdržala i da proda 92, a ne 99% dionica HPB-a, a da 7% prenese na fond. Mislim da to Hrvatsku državu ne bi bacilo na koljena, a fondu bi zasigurno pomoglo. Još primjer, evo sad još nekih ideja, možda izvršiti izmjenu određenih udjela, dijela portfelja iz fonda koji zapravo, kažem ponovo, čini 92% dionice HT-a sa portfeljom nekih drugih dionica ili nekih drugih vrijednosnih papira koje država danas ima u svom portfelju. Pa tako zapravo učiniti portfelj fonda onakvim kakvi su portfelji inače svih i zatvorenih i otvorenih i ne znam kakvih fondova, a to je da počiva na nekoliko, barem na 2, 3 ili 4 noge, a ne kao što danas Fond hrvatskih branitelja stoji na jednoj nozi koja se zove HT. Naravno da je takvo stajanje na jednoj nozi vrlo nestabilno stajanje i tako danas stoji taj fond. Prema tome, to je jedna od ideja, dakle samo prijedloga. Zašto ne zamijeniti nekoliko stotina milijuna kuna vrijednosti dionica HT-a za nekoliko stotina milijuna kuna vrijednosti nekih drugih udjela, neovisno o tome koji to udjeli bili. To mogu biti neki vrijednosni papiri, moguće razne opcije su tu moguće.
To ne mislim da mi trebamo o tome donijeti odluku, ali možda dati ideje onima koji takve odluke trebaju realizirati. Ovdje je također bilo u raspravi izneseno nekoliko vrijednosnih sudova. Dakle, vrijednosni sudovi svakako počivaju i ne samo na tome odakle mi dolazimo, kako smo se obrazovali. Oni počivaju na tome u kakvom smo okružju stasali, kako smo mi prolazili u životu, kojoj smo mi skupini ljudi pripadali. Možda i prema tome mi gradimo svoje određene vrijednosne sudove. Ja kad govorim o tome da je cirkus, ne da su ljudi cirkus, nego da je cirkus ono što netko učini zakonom, neki oblik diskriminacije, tada ne govorimo o tome da su ljudi cirkus. Ljudi su ljudi i ljude kao ljude treba poštivati, prihvaćati, neovisno o tome kojoj kategoriji pripadali. Ali politika vrlo često s ljudima radi cirkuse. Ja osobno, a ovo sada govorim osobno, vjerujem u ono društvo koje sve ljude stavlja u ravnopravan položaj i pruža im jednaku priliku. Priliku, to je osnovno. Nije poanta društva, takvo smo društvo imali do 90. Društvo koje privilegira određene skupine. Treba li nama društvo koje privilegira određene skupine? Privilegira. Ili nama treba društvo koje otvara mogućnost jednaku za sve koji u njem žive i rade? Ja vjerujem u društvo koje daje priliku svakome, a ne društvo koje privilegira nekoga. A kad je riječ o obrazovanju, tu pogotovo. U obrazovanju najveća privilegija koju neko treba imati, to je njegova osobna kompetencija. Svako pojedinačno se tu treba iskazati. Ono gdje treba pružiti potporu, treba pružiti financijsku potporu određenim kategorijama društva koje su slabije, koje su ranjivije, koje nisu u socijalnom aspektu, ne mogu doći na start. Dakle, koji stoji iza starta. Bez obzira da li oni bili pripadnici etničke manjine, da li oni bili djeca poginulih branitelja, da li oni bili neka rodna skupina. Dakle, te ljude treba dovesti na start da mogu voditi ravnopravnu utrku u obrazovanju. A kad ta utrka u obrazovanju krene, onda ne može biti onih koji će još neko potezati sajlom prema naprijed. A sasvim je druga stvar kad je riječ o zapošljavanju, a poglavito o zapošljavanju u javnom sektoru, u javnim poduzećima. Mi tada možemo jasno reći da, kao što su neki rekli, da, mi smo dobili izbore, preuzimamo političku odgovornost i zapošljavamo članove svoje stranke na rukovodeća mjesta. Ili možemo reći, mi smo preuzeli vlast i mi smatramo da ovom državom trebaju upravljati oni koji su ovu državu branili i da njihova djeca trebaju imati prilike raditi i u javnom sektoru, imati prednost pred onima koji tu državu nisu branili i pred djecom onih koji tu državu nisu branili. To također možemo reći. Dakle, možemo imati svoj stav o tome. Ili možemo reći, neka stoji svi na istoj crti i neka samo kompetencija bude ono po čemu će se ljudi zapošljavati ili se neće zapošljavati. Dakle, da zaključim. Klub HDSSB-a u svakom slučaju podupire rad i poslovanje Fonda hrvatskih branitelja, ali se slažemo i sa svim prethodnicima da dolazi vrijeme kada će se nešto morati učiniti oko poslovanja fonda. Ne može se već nekoliko godina žmirečki čekati da se fond koji stoji na jednoj nozi konačno i sruši. Hvala.